Dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju ZONA u kojoj govorimo o raznim temama vezanim uz psihologiju, mentalno zdravlje i održavanje mentalne higijene. Ovog puta tema nam je motivacija za vježbanje, odnosno održavanje tjelesne kondicije i tjelesnog zdravlja. Tjelesno i psihičko zdravlje usko su povezani a isto tako i naša psiha utječe na neki način na to hoćemo li biti posvećeni vježbanju i koliko zapravo ćemo se moći tome posvetiti u posljednjih dvadesetak godina tjelovježba je postala hit te u narodu uglavnom vrijedi mišljenje da svaka osoba koja drži do sebe pohađa teretanu ili šeće ili biciklira ili pak se rekreativno bavi nekim sportom Tijelovježba je uvijek dobar odabir, no kako pronaći iskonsku, intrinzičnu motivaciju? Umjesto da radimo ono što se očekuje od nas i zadovoljavamo tuđe norme, umjesto da se bavimo tijelovježbom jer je to sad u trendu, kako da se počnemo baviti tijelovježbom jer shvaćamo da je to važno za naše zdravlje? Više o tome reći će nam naš današnji gost, sportski psiholog Matej Fiškuš. A što tijelo vježbi, kažu profesionalni sportaši. Postoje li paralela između profesionalnog odnosa i onog rekreativnog prema tijelo Više o tome reći će nam naša sljedeća gošća, više struka državna prvakinja u gimnastici, Tamara Artić. Tamara, dobrodošla. Hvala vam. Tamara, možeš li nam se ukratko predstaviti? Pa evo, ja sam Tamara Artić, Dolazim iz Varaždina, imam, uskoro budem imala 16 godina. Članica sam Hrvatske reprezentacije u ritmičkoj gimnastici i također članica kluba GK Vindija. I pohađam drugu gimnaziju Varaždin, drugi razred sam. Hvala ti. Kako dugo se ti baviš gimnastikom? Pa gimnastikom se bavim već 10 godina, odnosno počela sam od svoje pete godine. Oh. Odlično. A kako to da baš gimnastika, a ne neki drugi sport? Pa zapravo je sve krenulo od vrtića, odnosno trenerice su um, došle uh, u vrtić i napravile su selekciju. Dakle, um, ona djeca koja su imala možda neke određene predispozicije za taj sport, njih su odabrale pa među tom djecom sam bila i ja i zapravo je tu sve krenulo. E, ono, prvi trening je možda krajao i traće, naravno nego mm -hmm. <laughs> trajao kraće nego danas, ali um, odmah mi se svidjela i tak sam samo nastavila. Mm -hmm. Dobro, a kad si već spomenula treninge, kak često imaš treninge i kako dugo oni traju? Pa zapravo svaki dan treniram osim nedjelje i um, treninzi mi traju znači, od 3 do 4 sata mm -hmm. svaki dan. Zapravo osim nedjelje. Dobro, a osim treninga, da li ti moraš imati neki režim u prehrani? Pa zapravo ja se hranim normalno, tj. nemam nikakav poseban režim. Stvarno jedem sve i ono umjerenim količinama. Pokušavam umjesto nekih glavnih obroka, doručak, ručak i večera, znači isplanirati među obroke. Um, u tim među obrocima često jedem ne znam, neko voće, a pa možda čak ponekad i pojedem neku čokoladicu, Aha. ali ono... <laughs> to je u redu. da, pa da je sve u redu, ja mislim jer da bi normalno funkcionirala, mislim da trebam jednostavno jesti sve i raznoliko, ne znam, to, to jednostavno su me taki roditelji učili, da. da, da. da. Dobro. Uh, deset godina je stvarno puno. Uh, što te potiče da nastavljaš dalje sa tim sportom? Pa zapravo jako volim trenirati, poslije treninga se uvijek jako dobro osjećam. Ponekad sam možda malo iscrpljena, ali znam da sam nešto dobro napravila za svoje tijelo. I pogotovo dok se dobro pripremim za neko natjecanje i onda jako je dobar osjećaj dok i na natjecanju ne znam, ispunim svoje ciljeve. I, i onda se poslije natjecanja isto dobro sjećam i ono, taj kontakt s ljudima, sa e, drugim sportašima me isto potiče onda da dalje nastavljam s ritmičkom gimnastikom. A, a da li možda nekad imaš perioda kad ti se baš i ne da, neke faze kad ti se ne da i ako imaš kak se ipak motiviraš da nastaviš dalje? E, pa zapravo mislim da nema sportaša koji nema takvu fazu. E, i, ali nekako u tom trenutku jednostavno i jednostavno otiđem taj dan na trening ili možda dva dana ako me ta faza lovi. O, otiđem jednostavno na trening i kad trening počne onda sve se riješi i jednostavno nastavljam dalje i to je to. Onda, znači kad trening počne nema više tog sad mišljenja da ne bi mogla izdržati ili a tu odmah onda zaboravi. Da, zaboravim i čim krene to je to ono. To je opet taj neki drugi svijet, znači odvojeno od škole, od doma, znači onda je koncentracija na trening. Dobro, nekad iskreno mi možda ako imam još nekih zaostataka u školi ili nešto, uvijek mi možda e, i koncentracija padne na tak aha, aha. nešto, ali većinom pokušavam preusmjeriti ako sam na treningu, koncentraciju na treningu, ako sam u školi, u školi, doma, s obitelji tak aha. slično. Znači, da se fokusiraš na ono u čemu si u trenutku. Da, u trenutku. Da. To je super zapravo i za općenito. Ono što me još zanima je da li ti smatraš da bi se svaka osoba trebala baviti tijelovježbom. Pa zapravo ja mislim da bi to bilo jako dobro kad bi se svi bavili tijelovježbom jer baš zato što se puno bolje, mislim da generalno svi se puno bolje osjećamo kad napravimo neku tijelo vježbu. Mislim da možda svako, ako se ne znam, primjerice ustane u sedam, mislim da se može ustati u pol sedam pa napraviti neke možda jutarnje vježbe. Čisto da možda tijelo bude čvršće, pripremljeno za neke, ne znam, izazove u danu. Mislim da je ta fizička sprema jako bitna. I mislim da svako može odvojiti barem malo vremena da ono, se malo istrenira i zapravo da na taj način se i bolje osjeća. Uh -huh. uh, I za kraj, ako mi možeš reći, ti si sad dugo u sportu, uh, sigurno znaš neke načine kako se motivirati, pa što bi poručila našim gledateljima koji bi se voljeli rekreativno baviti tijelovježbom, kako da se motiviraju, kako da ne odustanu? Pa ja bi im poručila da uvijek imaju u glavi da im to pomaže, Znači da jednostavno bolje se osjećaju nakon tijelo vježbe, da možda i onda kad im je teško da ne odustanu, nego probaju možda ono kak znaju reći klin se klinom izbija, znači kad ih boli nešto taj dan, da svejedno možda probaju taj mišić svejedno ne znam malo izvježbati, istegnuti. uglavnom da ja mi samo poručila da ne odustanu jer mislim ono, samo nek krenu dalje u nove životne pobjede, Evo, tako bih mu rekla. Super, hvala ti Tamara što si bila s nama. Hvala Vama. Matej, dobrodošao. Dobar dan Monika. A, možeš li nam se ukratko predstaviti? Mogu, ja sam sportski psiholog, dolazim iz Varaždina, živim i radim u Varaždinu i sa sportašima radim već pet godina samostalno. Završio sam fakultet u Rijeci i nakon toga počeo stažirati u privatnoj psihološkoj praksi. Danas surađujem sa petero sportaša, to su iz individualnih sportova tenis, stolni tenis i ritmička gimnastika, a iz grupnih sportova nogomet i košarka. Imam i lijepu suradnju sa školom nogometa Vartex i moram priznat da me svako to iskustvo i suradnja na jedan poseban način obogati. Kako si to lijepo ispričao? <laughs> Hvala. <laughs> uh, ideja za ovu emisiju nastala na jednoj kavi potpuno nevezanoj uh, uz emisiju. Kad sam ja shvatila u jednom trenutku kakvu uvjetno rečeno rijetku vrstu imam ispred sebe, Mateja koji može javnosti objasniti motivaciju za tijelo vježbom jel tako mate ajde ti onda nama malo reci o tome kako osvijestiti važnost tijelo vježbe pa eto bilo da pričamo o rekreativnom sportu ili natjecateljskom sportu odnosno profesionalnom sportu moram reći da je motivacija uvijek nekako pitanje koje prolazimo u okviru psihološke pripreme sportaša sportaši inicijalno imaju nekakvu motivaciju da li je to unutarnja socijalna vanjska to je manje važno, ali ono što je bitno održati tu motivaciju za tijelovježbom. I to je nekako najveći izazov s kojim se ja osobno suočavam u, u radu sa sportašima, dakle kako održati tu motivaciju. Kao što sam rekao na početku, bilo da govorimo o rekreativcima ili sportašima koji žive od sporta i koji se samo sportom isključivo bave, oni imaju neku motivaciju i sad ako uzmemo za primjer da krenu u sport iz nekakve pobude želje potrebe za fizičkom aktivnošću za zadovoljstvom to je super dakle to je onda u početku ta unutarnja motivacija koja vas tjera naprijed i koja je još možda obogaćena ovim socijalnim motivima dakle potrebom za druženjem i slično zapravo čini jednu jako dobru lijepu sliku bavljenja sportom međutim onda često tu dođu u, u fokus nekakvi distraktori dakle nekakve nagrade neke stvari odnosno okolinski čimbenici koji nam mogu odvratiti naš fokus od onog što nam je inicijalno bilo bitno a to je da se bavimo fizičkom aktivnošću zbog nje same odnosno zbog zadovoljstva ponosa sreće koji nam ta fizička aktivnost donosi tako da je zapravo na neki način i ključ održati tu unutarnju motivaciju a što više micat od sebe ove okolinske faktore koje nam mogu umanjiti unutarnju, odnosno preuzet mm -hmm. na sebe resurse zbog nekih vanjskih mm -hmm. nagrada, priznanja i sl. A ajmo onda odmah riješiti zašto nagrade nisu dobre. <laughs> e, ne nužno da nisu dobre, ali e, mogu nas ometati, upravo to što sam mm -hmm. sad malo prije rekao. Dakle, nagrada sama po sebi kratkoročno daje jedan jako dobar učinak, mm -hmm pogotovo ako govorimo sad se malo prebacujemo na profesionalni sport gdje ovisno o sportu su dosta izdašne nagrade međutim one ne smiju same po sebi postati primaran motiv dakle mi stalno moramo se vraćati na ono zbog čega nam je taj sport važan što nam on donosi pogotovo u ovom emotivnom smislu, dakle to neko zadovoljstvo, ponos, sreću, da zadovoljimo naprosto i ono što mi ljudi imamo u sebi, u našem genetskom kodu, a to je potreba za kretanjem. Dakle, to je temeljna fiziološka potreba i čovjek se evolucijski tako razvio i naš mišično-koštani sustav i općenito konstrukcija našeg tijela je takva da se moramo kretati. A današnji stil života nam to, nažalost, ovaj, sprečava. A što se tiče ciljeva za nekom tijelo vježbom, dakle, ajmo ostati u rekreativnom dijelu, kako postaviti ciljeve i jesu li oni povezani s motivacijom, na koji način? Odlično pitanje. Ciljevi su izuzetno bitni i obično kad imam radionice s trenerima, roditeljima, sa sportašima, krenemo upravo od te teme. Dakle, jako važna tema i ja obično predlažem da se ciljevi postave po SMART modelu, odnosno da budu pametni ciljevi, što znači dakle, da imaju svoju specifičnost, dakle da budu što specifičniji, dakle usmjereni na izvedbu, da budu mjerljivi, dakle da možemo nekako izmjeriti taj cilj da budu dostižni. To znamo bilo iz vlastitog iskustva, bilo iz nečeg tuđeg iskustva i da si napra napravimo jasan plan treninga. Da budu relevantni za nas, dakle relevantni u smislu postavit ću si neki cilj koji je meni osobno važan i da budu u nekakvom vremenskom roku. E to je jedan posloženi, strukturirani model koji meni osobno odgovara jer je ovaj, u skladu sa mojom osobnošću, ali vidim da i trenerima i sportašima to dosta dobro paše. I na taj način ja predlažem da se postave ciljevi. Još jedna bitna stvar koju želim naglasiti da ciljevi mora biti usmjereni na sebe. Dakle ja želim postaviti svoj cilj, ti ćeš postaviti svoj cilj, neko treći će postaviti svoj Dobre. i to je ono što je bitno zato što ja to mogu kontrolirati. Dakle ne želim si postaviti cilj na rezultat jer rezultat konačan ne mogu kontrolirati niti na natjecanju u smislu plasmana, niti neko vrijeme ako govorimo ne znam, o trčanju ili ako govorimo o bilo kojem drugom sportu, rezultat nam zapravo ne bi smio sam po sebi biti cilj. Izvedba, odnosno elementi izvedbe nam moraju biti u fokusu, odnosno to si postavljamo kao ciljeve. A da li bi nam možda mogao dati primjer, recimo kad bi se neko rekreativno htio baviti, ma možda čak ne sportom, nego evo recimo voziti bicikl. Kako da si ta osoba postavi ciljeve? Odlično pitanje, još jednom, a, baš zato jer se i ja sam bavim biciklizmom, a, odnosno rekreativno vozim bicikl. Ja si uvijek postavim cilj izdržljivost i uživanje. Mm -hmm. okay. Dakle, bez obzira na kilometražu, bez obzira na rutu koju vozim, ja želim izdržati mm -hmm. i uživati u toj vožnji. A, kako ću to postići, što mi je jako važno, dakle moram imati nekakvu utreniranost, moram biti donekle fizički spreman za tu rutu, moram sa sobom uzeti određene stvari koje će mi pomoći da izdržim. Dakle, to su nekakvi izotonični napici, Aha. nekakve energetske pločice, po mogućnosti koje si sam napraviš. Dakle, to će mi donijeti izdržljivost, mm -hmm. a uživanje će mi donijeti upravo taj fokus na prirodu, na put kojim prolazim, na ljude koje možda sretnem negdje dok napravim pauzu. Mm -hmm. na, ne znam, ako odem do Trakošćana da malo prošetam uz jezero, da malo uživam ovaj u ambijentu da, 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 i slično. Da, da, dakle, da. to su meni ciljevi kao rekreativcu. Uh -huh. Da sam sportaš, da se bavim biciklizmom na nekom profesionalnom nivou, naravno da bi onda drugačije postavio ciljeve. Naravno da bi onda tu i nešto mjerljivo bilo u smislu uh, tempo u utrci, uh, uh -huh. neke dionice utrke koje bi morao završiti u određenom vremenskom roku uh -huh. i slično. Uh -huh. Pa u konačnici onda i taj rezultat na kraju. Uh -huh. uh -huh. Dobro, i sad recimo da netko se po prvi puta kreće baviti biciklizmom, odnosno odlučio je da će voziti bicikl na nekoj redovitoj bazi. Da li postoje neka usmjerenja za tu osobu koliko često ili koliko je previše da se bavi sa tim? Pa to je više pitanje za kondicijske trenere, međutim ono što ja kao lajk u tom mm -hmm. području mogu reći, a opet s druge strane psiholog, da pratiš svoje tijelo, mm -hmm. da pratiš osjećaj mm -hmm. u svom tijelu. Kad primijetiš taj umor, dobro je napraviti pauzu. Mm -hmm. Dakle, ne se forsirat, a, da se malo vratim na postavljanje ciljeva. Ne mora svaki cilj, nužno biti ambiciozniji od onog prethodnog. A, dakle, dobro da si to rekao. Tako, dakle, bitno je da je cilj dostižan. Aha, Ako ja znam aha. da sam imao napornu rutu, ne znam odvozio sam 120 km u subotu, primjer samo govorim, neću onda odmah u ponedjeljak odvoziti 150. Aha. Dakle, onda Jasne. ću napraviti Jasne. nekakav rekuperacijski trening, što u konačnici predlažu i kineziolozi, odnosno kondicijski treneri. A s druge strane, to će mi donijeti nekakav osjećaj opuštanja u tijelu, jer neću ponovo mišiće prenapregnuti, odnosno napregnuti do neke krajnje granice, nego ću im dati jedan relaksacijski trening, što će mi opet dati osjećaju uh -huh. uživanja, a to mi je bio cilj uh -huh. na što je meni zanimljivo recimo ja gledam svoje prijatelje poznanike i neki od njih baš jako vole tjelovježbu svaki dan bi plivali trčali šetali se a neki drugi ono ne možeš ih maknuti iz kuće i vode neki ajmo to reći sjedilački način života e, pa da li mi ti možda možeš objasniti zašto su neki reći ću žargonski tak nabrijani na, na neku vrstu tjelesne aktivnosti dok drugi se maltene ne mogu maknuti od kauča pa to sad dovodimo u korelaciju sa osobnošću. Dakle, neki imaju aha. potrebu za postignućem, mm -hmm, neki mm -hmm. nemaju toliko izraženu potrebu za postignućem. S druge strane, socijalizacija. Neko je možda više ovako introvertiran, pa će otići trčati, vozit bicikl, plivat. S druge strane, neko će se rađe podružit s nekim na kavi i malo, ne znam, pogledat neki film i slično. Dakle, mm -hmm. ima veze sa osobnošću, ima veze s time kakvi smo mi kao struktura ličnosti aha, aha. i ima veze specifično sa tim motivom za postignućem. Jer neko ko želi nešto postići u sportu, naravno da će se on truditi na sve moguće načine da to ostvari. Mm -hmm. A s druge strane, neko kome to uopće nije bitno, kome taj sport predstavlja nešto sporedno, marginalno i mm -hmm. njegov stil života mu sasvim odgovara i on se tu osjeća konforno, ne želi izaći iz te zone konfora, mm -hmm. onda naravno da, da se takva da, da, da neće da, da, potruditi da, da, da. da to promijeni jer želi ostati u zoni komfora. Sport, odnosno, sama tjelovježba često iziskuje i izlazak iz zone komfora. Dakle, neka ćemo zaista osjetiti i bol, neka će se mm -hmm. desiti i ozljeda. Da, da. I da, na to moramo da, biti da. spremni. Dakle, to je određen rizik, zdravstveni. Mm -hmm. Neke osobe nisu spremne preuzeti taj rizik. Njima je lakše doma sjediti i, i gledati možda i kak drugi vježbaju, a ne žele se sami pokrenuti, jer misle <gled> da, da, da je prerizično. Da, da, da. Zašto bi ja sad izlazio van, ne znam, na večer je 8-9 stupnjeva išao trčat, da je tijelo vježba redovita i to umjerenog intenziteta, značajan zaštitni čimbenik za očuvanje dakle, zdravlja, prevenciju mm -hmm. bolesti, uh, ovaj sjedilački način života koji, nažalost, većina da, nas da, da. danas uh, koristi, odnosno prisiljeni smo na mm -hmm. to uh, jer se takvim djelatnostima bavimo, posebno je opasan i naravno da bi onda trebali biti toga svjesni. Mm -hmm. Sad kad si ovo govorio, palo mi je nešto na pamet. Uh, Često s, u današnje vrijeme se događa da uh, vježbaju ljudi mladi i stari uh, preko gledajući YouTube kanale mm -hmm. i sad te trenere koji su tamo. Mm -hmm. uh, zanima me koliko je to dobro uh, i ako znaš ti to, ako imaš kakve informacije o tome i da li postoji razlika između takvog načina vježbanja i recimo šetnje ili nečega na zraku. Uh, pa ja mislim da je bilo kakva rekreacija dobra. Uh -huh. Baš zato što uh, upražnjavamo ove temeljne uh, potrebe koje uh -huh, sam ranije uh -huh, spomenuo, uh -huh. da ispomenuo, dakle potreba za kretanjem je ta potreba. Uh, e sad, da li ćemo vježbati kod kuće, odnosno u stanu, na svom dvorištu ili izaći van? Uh, to po meni nije toliko bitno. onog uh -huh. trenutka kad smo se mi pokrenuli, to će već donijeti nekakav efekt, nešto će se dogoditi u, u našem organizmu. Ima i taj dio našeg živčanog sustava koji ne možemo kontrolirati. Dakle, izlučuju se hormoni, uh, dopamin, serotonin, uh -huh. Uh -huh. norepinefrin, znači oksitocin, koji je taj tipičan hormon povezivanja, pa zato ljudi izlaze van da se malo i povežu. Uh -huh. Zato u konačnici uh -huh. koristimo ove aplikacije po kojima možemo mjeriti svoju izvedbu, svoje rezultate da, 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 da. pa malo gledati, slušati savjete, čitati od drugih i tako dalje. Tako da, evo, odgovor na to pitanje bi bio, dogod ste vi aktivni, dogod ste se pokrenuli, bilo da je to gledajući video na YouTube-u, ili ste možda izašli van pa vidjeli nekoga ko, ne znam, uh -huh. tu na slobodi trči pa malo probali i vi, ok, to je sasvim ok i mislim da bilo kakva fizička aktivnost će vam donijeti mm -hmm. više koristi i, i onaj bolji osjećaj unutarnji i, i pozitivne emocije nego da, da to niste napravili. I za kraj, Matej, ako nam možeš reći, da li ima još nešto na što je bitno obratiti pažnju ako smo osoba koja se rekreativno želi baviti tijelovježbom? Da, uh, bitno je postaviti dostižne ciljeve, dakle ne mm -hmm. preambiciozne jer a, na taj način postoji rizik od odustajanja mm -hmm. dakle, ciljevi mm -hmm. osim što moraju biti kao što sam ranije rekao i specifični i mjerljivi, u prvom redu moraju biti i dostižni, odnosno bitno je postaviti se nekakav cilj koji ja znam da u nekom vremenskom roku mogu dostići. Ako ću si postaviti preambiciozan cilj, doći će do razočaranja. Mm -hmm. Što je ambiciozniji cilj, to će biti veće to razočaranje Aha. i onda ću jednostavno odustati i biti obeshrabren. Tako da, evo, svim gledateljima bi predložio da zaista budu Uh, uporni u vježbanju, da si postavljaju dostižne ciljeve, da analiziraju svoju izvedbu, to možda mm -hmm. ranije nisam spomenuo. Mm -hmm. Dakle, bitno je analizirati svoju izvedbu, vidjeti što još mogu popraviti, učiniti trening zabavnim mm -hmm. da mi održi taj unutarnji osjećaj zadovoljstva sreće i onda neće biti mm -hmm. problema. Odlično. Hvala ti mate. Hvala tebi Monika na pozivu. Čuli smo načine kako pronaći motivaciju za vježbanje, kako je održavati, kako postavljati ciljeve. Usmjerite se na pozitivne emocije koje se javljaju nakon ostvarenih ciljeva. Uživajte u vježbanju i neka to bude dio vašeg osobnog stila življenja. Uvjerite se da zaista vrijedi izreka u zdravom tijelu zdravi duh. Dragi gledatelji, hvala vam što ste i danas bili s nama. Lijep pozdrav, bok!